ono što nama kupuje sljedećih 10 minuta našeg interesovanja za taj film, što je standardna procedura, je to što muž laže. Muž laže da on pokušava nju da ubijedi da to nije bilo tako, nego da se njoj čini da je on pobjegao. I onda to nju izbija iz cipela i potpuno mijenja hemiju njihovog odnosa. E to, ovo ovdje, ovo mjesto, je jako važno. To mjesto Amerikanci zovu, kako? Break into two. Znači, to je kod njih taj act break. Jer zato kažem da mi malo u Europi, malo nestrpljivo mi hoćemo da zaplet nam je ovdje i dođe. Ne, ne, polako. Možeš ti graditi zaplet. Ti može, ne mora zaplet, okej. Okay. Zaplet po definiciji jeste mjesto u radnju, događaj koji mijenja putanju. Ovo jest to učinilo. Međutim, ovo je break into two. Zato što u činu broj dva pravila koja su važna do sada više ne važe. Ovo je novi svijet. Znači, zato je vrlo važno. Znači, ovo je sad sve novi svijet. Znači, ovo je bila rutina, ovo je dosadašnji svijet. Ovo je dosadašnji svijet. Ovo je novi svijet. Važe neka nova pravila. Nešto će se desiti. I sad ovo pitanje iz vizure, vrlo sam dobro, zadovoljan sam ovim pitanjem na ovom mjestu. Slušajte. Dvije riječi. Šta sad? Šta sad, čovječe? Važe neka nova. Sve ono što sam znao do sada, sad moram nekako, na neki novi način da riješim.